Sve u Splitu prati naša Marina Barukčić. Bila si u oba stožera. Kakva je atmosfera i kad se očekuju službeni rezultati? U stožeru centar, upravo smo ovdje, čeka se Ivica Puljak, umjereno već slave u ovom trenutku prema Državnom izbornom povjerenstvu. Omjer je 70:30, što ovdje u stožeru stranke Centar smatraju uspješnim rezultatom, no izlaznost je ipak bila još manja nego u prvom krugu, 28,5% u usporedbi sa 31% u prvom krugu. Od Ivice Puljka građani Splita imaju velika očekivanja. Danas prema pitanjima novinara čini se da je najveći problem smeće i u gradu Splitu, pogotovo sada u jeku turističke sezone i baš ovaj vikend kada je u tijeku veliki međunarodni glazbeni festival Ultra, kada je ovdje nekoliko tisuća mladih iz cijelog svijeta. Jako puno smeća je po gradu i zapravo traži od novog gradonačelnika da nađe način da to suzbije i da čak poveća ovlasti komunalnim redarima u budućnosti. Oni ostavljaju naravno mogućnost za sve to i govore da će riješiti osim smeća, obećavaju da će riješiti velike prometne probleme, prometne čepove koji se stvaraju oko trajektne luke već desetljećima. Najavljuju izgradnju najmanje 4 nova vrtića u sljedeće 3 godine, koliko im preostaje do novih redovnih lokalnih izbora, gradnju škola, gradnju sportskih dvorana. Ivica Puljak rekao je da će Split biti najbolje mjesto za obrazovanje u Hrvatskoj i građani će ocjenjivati ga za 3 godine. Također mora se reći da u gradu Splitu je dakle 145.000 birača, izašlo ih je dakle samo 28%. Mnogi će dovoditi ove rezultate u pitanje. Od 160.000 ukupno stanovnika, a 1991. ovdje živjelo 190.000 stanovnika. Ivica Puljak je inače izazvao ove prijevremene izbore nakon 10 mjeseci na vlasti zbog toga što je njegov dogradonačelnik dobio optužnicu iz Državnog odvjetništva jer je prijetio glavnoj urednici Slobodne Dalmacije i tada je ta manjinska vlada koju je imao Ivica Puljak počela se raspadati. On je odlučio sazvati nove izbore, zatražiti povjerenje od građana Splita i u tome je uspio. Umjesto 7 vijećnika sada će imati 15 vijećnika, samo mu treba jedna ruka da bi imao već većinu u gradskom vijeću, tako da će sljedećih dana vjerojatno se voditi pregovori oko toga s kime će ponovno koalirati, najvjerojatnije sa SDP-om ili sa Mostom kao i do sada. I ono što svi govore sada sa ovakvim rezultatom u gradskom vijeću i sa ovakvim rezultatom u drugom krugu, Ivica Puljak ako ne ispuni ovo što je obećao, neće imati nikakvih izgovora za 3 godine. Hvala ti na svim informacijama iz Splita, Marina Barovčić.